Nama je majka priroda dala ogroman alat. Dala nam je samo svijest. Ne samo svijest. Znači, ne samo svijest, nego samo svijest. I na intelektualnom nivou svi će se s ovim složiti. Pitajte bilo koga. Da li si ti svjesno biće? Da. Mislim, još će se uvrijediti na to pitanje. Ok, jesi? U redu. Da li si samo biće? Da li si svjestan da si svjestan? Pa, jesi, na tako? Ma, možemo se s time složiti. Ok. Zašto onda se identificiraš sa svom ljutnjom? Ok, neko te ne ljutio. I ti si sad ljut. Svjestan si da si ljut. Ali otiđi korak dalje. Ko je točno svjestan da si ljud? Ti si samosvjesno biće. Ti si svjestan da si ljud. Inače bi postupao po instinktima. Neko te napadne, ti se obraniš. Ili pobjegneš. To je instinktivno. Neko te naljuti, ti mu odsjeđaš glavu. <laughs> to je instinktivno. E, osvetiš se na licu mjesta. E, ali imamo taj alat samosvijesti koji nam omogućava da promatramo svoje emocije, promatramo svoje misli, svoje stavove, identifikacije, titule, mišljenja, uspjehe, neuspjehe, zamjeranja, blablabla. Bla, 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 bla. Iskoristite to. Iskoristite to. Jer inače se izazovi samo kotrljaju. Samo se kotrljaju i nema im kraja, a ti se usrčeš u priču jadan mali.